31. Jakovlja u Kanfanaru i ove godine pokazala svu raskoš istarskog vola. Danas je boškarin kućni ljubimac i uzgaja se isključivo zbog tradicije i ponosa na nekada nezamjenjivog člana kućanstva koji je svojom snagom i poslušnošću hrani obitelj. Boškarin je simbol Istre i ne smijemo dopustiti da sve padne na leđa uzgajivača. To je naša dužnost i naša zadaća jer je ta vrijedna i plemenita životinja stoljećima pomagala istarskom čovjeku da opstane na ovom području, poručuje načelnik općine Kanfanar. Evo, ovogodišnja Jakovlja dokaz je da ova manifestacija ne se zaustavlja, kao što i naš boškarin se ne zaustavlja. Činjenica je da Jakovlja daje jedan značajan apel cjelokupnoj javnosti već 31 godinu, da imamo svi zajedno dužnost i potrebu da spasimo uzgoj istarskog goveda u Istri i istarskog vola kao kastrata istarskog goveda. I meni je zadovoljstvo što ovu našu manifestaciju je i danas prepoznao ovoliki broj ljudi. To je dokaz da je ova manifestacija Istri potrebna i da ona čini jedan značajan iskorak zapravo u uzgoju istarskog goveda uopće, jer prije 31 godinu praktički se smatralo da je pasmina pred samim izumiranjem ili izumrla. Međutim, danas u stvari kud i kamo bolje i drago mi je da smo i mi, općina Kanfanari, naša Jakovlja, dali tome jedan značajan poticaj i drago mi je što evo i danas ovdje svi zajedno podržavamo ove naše vrijedne uzgajivače istarskog goveda, istarskog vola, jer bez njihova su entuzijazma, bez njihove ljubavi, nažalost danas bimo bili bez ovog vrijednog simbola Istre. Čestitam svima koji su danas osvojili nagrade i još važnije svima koji su danas uopće ovdje došli, jer na ovoj manifestaciji svi su pobjednici. Poseban gost ovogodišnje Jakovlje došao je sa otoka Krka. To je po starini naše govedo, isto kao istarsko. I mi i otok Cres i otok Krk imamo istu vrstu braga. Sad jedno 20 let više možda malo na otoku Krku nema volova, ima krava, ima bakija, ali volova nema. I ja sam se odlučio da ću ja skopiti ovoga vola i da ću prito vamo evo na Jakovlju, nema veze. Jer Jakovlja je da ću imati jednoga vola na otoku Krku. Istarska županija uz Kanfanar pokušava pomoći opstanku boškarina. Danas mi kao Istarska županija, općina Kanfanar i ostali sponzori na neki način potpomažemo naše uzgajivače na način da financiramo njihov dolazak na ove manifestacije, što je njima jedini izvor prihoda koji mogu dobiti za govedo i na taj način njima omogućujemo da i dalje obavljaju uzgoj. Za vrijeme korone nisu bile manifestacije, bilo je još teže, ali evo vjerujemo da će sada biti takvih manifestacija sve više, gdje će oni moći predstaviti svoja goveda i na taj način moći ćemo barem financirati i da se taj uzgoj udrži i dalje. Ove je godine održana povorka s volovima koji su napravili džir oko parka istarskog vola, predvođena kanfanarskim mažoretkinjama i livenom glazbom. Titula najljepšeg boškarina pripala je Galjardu u vlasništvu Marinele Jugovac iz Bužleti. Pobjedu u kategoriji poslušnosti odnio je vol Sarožin, Emila Rojnića iz Orihi, dok je najteži istarski vol također Sarožin vlasnika Marije Udovičića, koji se sa prošlogodišnjih 1303 kg udebljao na 1380. On je ujedno i najteži vol u 31. godini kanfanarske smotre. Širu reportažu sa 31. Jakovlje pogledajte u Agro Istri.